vezano uz pitanja koja smo dobili i teze koje su se pojavile od jučer u javnosti vezano uz rad na prijedlogu zakona o medijima, željela bih demantirati ono što se pojavilo u javnosti, jer to ministarstvo nije izradilo nikakav nacrt zakona, niti da je uputilo u bilo kakvu proceduru. Mi smo izradili tekst kao polazište za raspravu unutar radne skupine. Sastanak radne skupine je bio održan 5. srpnja. Dali smo rok do 20. srpnja članicama i članovima radne skupine da pošalju svoje komentare. Najveći broj članica i članova je jučer, prekjučer i danas dostavio svoje komentare i kao što smo najavili, oni će se razmotriti i onda će se krajem kolovoza sazvati sljedeći sastanak radne skupine. Dakle, ništa od onoga što je izneseno u javnosti zaista nije točno, nije istinito i izražamo veliko žaljenje da se plasiraju tako neistinite teze o jednom zakonu za koji osobno smatram da mora biti donesen konsenzusom svih dionika na koje se odnosi i koji bi trebao značajno unaprijediti u prvom redu status novinara i novinarske profesije, a onda i omogućiti neke dodatne poticaje i potpore nakladnicima. Evo, tu sam za sva pitanja. Da. Pa, tema upisnika je bila nešto o čemu smo razgovarali upravo sa novinarskim udrugama i oni su jasno na sastanku radne skupine rekli da nisu, da smatraju da, to, da taj upisnik ne treba biti u zakonu i ja sam vrlo jasno isto tako na sastanku radne skupine rekla da ako takav stav bude svih, da ćemo se s tim složiti da upisnika neće biti. Dakle, apsolutno ništa tu nije bilo sporno, niti je ništa i bilo što postavljeno kao nametanje bilo kakvog rješenja. To nije praksa rada Ministarstva kulture i medija, nije praksa na kojoj ja radim i uopće zaista ne razumijem da je netko imao potrebu izvući iz konteksta, iz jednog radnog materijala nekoliko. Ne možemo čak reći niti članaka, jer materijal koji je dobila radna skupina čak nema niti brojeve članaka. Dakle, to pokazuje u kojoj je fazi rad na ovom tekstu. Međutim, ja mislim da donosimo jedan dobar prijedlog. Mislim da donosimo prijedlog koji je u skladu sa analizom medijske politike koju smo objavili i prezentirali i koja je javno dostupna. Mislim da odgovaramo na mnoga pitanja vezano uz status novinarske profesije. Dakle, puno je vremena uloženo od strane kolega koji su radili na nacrtu prijedloga zakona kako bi se analizirala sudska praksa. Odredbe maksimalno idu prema zaštiti novinara u svakom smislu, dakle zaštiti profesionalnog obavljanja novinarske profesije. Puno veća odgovornost se prebacuje na nakladnike, što će biti još jedan doprinos suzbijanju loše prakse podizanja tužbi, a tema potpore tiskanim medijima je tema o kojoj se u Hrvatskoj govori već godinama. To nije neka praksa koju bi izmislila Hrvatska, ona postoji u brojnim državama. A znamo da je u Hrvatskoj udio troška distribucije još dodatno viši u odnosu na trošak distribucije tiskanih medija u drugim europskim državama zbog jednostavno našeg geografskog izgleda. I ovdje se radi o prijedlogu jedne vrlo neutralne potpore. Najviše smo se vodili primjerom austrijskog zakona. I ta je stvar i o temi takozvanog digitalnog poreza o kojoj se govori, dakle, potpuno je neistina da bi to bilo usmjereno protiv bilo kojeg hrvatskog nakladnika. Dakle, to je tema koja se tiče velikih multinacionalnih platformi koja nakladnicima, dakle,
i vašim poslodavcima u Hrvatskoj i u svim drugim državama značajno smanjuje prihode na način da se prihodi za oglašavanje prebacuju multinacionalnim kompanijama koje zapravo onda ni na koji način tu zaradu ne vraćaju kroz poreze u državama u kojima se to oglašavanje događa. Dakle, ni ovdje mi nismo predložili ništa što nije već usvojeno u jednom dijelu europskih država i ja vjerujem da će u nekoj fazi biti usvojeno i kao praksa na razini cijele Europske unije. Svakako, i to je nešto o čemu ja vrlo dosljedno govorim od početka svog mandata, a to sam zastupala i dok sam kao državna tajnica radila na usklađivanju hrvatskog zakonodavstva sa zakonodavstvom Europske unije. Moje mišljenje i stav i takve ću propise uvijek predlagati kao članica vlade, a to je i stav predsjednika vlade, dakle da bilo kakve potpore medijima moraju biti neutralne. U tom smislu ovdje se i predlaže jedan model koji je potpuno neutralan, koji se odnosi samo na distribuciju i to distribuciju u ovom trenutku na stolu je prijedlog distribucije dnevnog tiska, gdje je naravno najveći trošak za nakladnike. Na isti način odredbe o oglašavanju. Kao što znate, tu se ne potiče nikakvo državno oglašavanje. To je tema koja postoji i pitanje koje je uređeno u Zakonu o elektroničkim medijima već dulje od 15 godina. Tamo imamo odredbu da jedan postotak oglašavanja koje bilo koji javni dionik mora ostvariti ili ostvaruje, a to je u prvom redu vezano uz obvezu oglašavanja europskih projekata, jedan postupak mora ići lokalnim medijima, zato jer je uočeno da je, naravno, puno veći interes oglašavati se u nacionalnim medijima, pa ste onda pokrili i lokalne publike. Dakle, ovo je nešto što postoji u hrvatskom zakonodavstvu kao obveza već 15 godina. Sada je prijedlog da se jedan postupak, o kojem ćemo, naravno, još razgovarati, uputi i prema tiskovnim medijima. Ali to je nešto što je potpuno neutralno i gdje se zapravo ni na koji način država ne određuje prema tome kojem će mediju ići potpuno. Pa, ja sam uvjerena da kad zakon bude prezentiran i kad budemo imali nacrt zakona i kad ga vi svi vidite, novinari, da ćete vidjeti da se tu donose brojna unapređenja za status novinara. Razočarana sam što je novinarska udruga postupila na način na koji je postupila. Na sastanku radne skupine 5. srpnja zamolila sam predstavnike KND-a i sindikata novinara da ne posegnu za metodologijom koju su imali kad smo radili zakon o elektroničkim medijima. Podsjetit ću vas, da se dogodila ista stvar. KND je poslao 12 zahtjeva ili 10 ili 12, da mi se ne hvataju za broj. Mi smo najveći dio njih uvažili, jedan mali dio nismo mogli uvažiti i onda su se oni povukli iz rada radne skupine. Ja mislim da se tako ne treba raditi. Ja ih ponovo pozivam da kao i svi drugi članovi radne skupine uvažavaju razmišljanje svih, da budemo za stolom. Tu su i predstavnici nakladnika, i predstavnici digitalnih izdavača, i pravni stručnjaci, i profesori profesori iz političkih znanosti. Dakle, treba u jednom duhu uvažavanja s
saslušati sve komentare i onda ćemo zajednički odlučiti što je ono što je najbolje i koji je najbolji zakonodavni okvir. Ja mislim da je ova tiskovna konferencija i uopće način na koji je HND reagirao u najmanju ruku neprofesionalan, da ne kažem drugo. I žao mi je da idu tim smjerom. Mi smo jučer dobili dopis gospodina Zolka koji je rekao otprilike izvolite nam do 2. kolovoza odgovoriti na naša pitanja, a nakon toga ćemo mi odlučiti o daljnjim koracima. Tako se ne razgovara unutar radne skupine, nego sjednemo svi zajedno i predstavnici nakladnika, i predstavnici izdavača, i stručnjaci, i onda razgovaramo i tražimo najbolje rješenje. Mislim da bi nam svima trebao biti u interesu unapređenje okruženja u kojem djeluju mediji i da donesemo jedan suvremeni i kvalitetan zakon nakon 20 godina što nije donesen. Pa kao što sam rekla u ovom kao što sam rekla u ovom trenutku sve su odredbe na stolu, mi smo išli putem da smo detaljno proučili sudsku praksu i hrvatsku i europsku i onaj dio načela i standarda zapravo uskladili sa onim što je sudska praksa. Ono što nam je bio interes, a vođeni razmišljanjem o velikom broju sudskih tužbi koje u Hrvatskoj imamo protiv novinara, ne govorim sada samo protiv nakladnika, protiv medija, nego protiv novinara. Dakle, išli smo sa nekoliko instrumenta. Jedan, da smo direktivu o takozvanim svet tužbama, koja se još uvijek razmatra na razini Europske unije, mi već ugradili u nacrt, u ovaj tekst o kojem govorimo. Dakle, s tim poslali jasnu političku poruku da bez obzira kakav će biti stav Europske komisije, odnosno vijeća ministara o konačnom tekstu, mi te mehanizme za rano prepoznavanje sve tužbe unosimo u zakon. Isto tako, želeći spriječiti tužbe protiv novinara, prebacujemo odgovornost ovim zakonom na nakladnike i urednike. Dakle, samo u iznimnim okolnostima će se moći izravno poduzeti pravne korake protiv novinara. Međutim, da bismo to omogućili po načelu razmjernosti, morali smo staviti osigurač za nakladnika i urednika. Sada, u razgovorima sa novinarima ćemo vidjeti što će većinski biti stav. Je li važnije onemogućiti izravne tužbe protiv novinara, što ja mislim da je jako važno, ali u tom slučaju neki odnos povjerenja između novinara i urednika, odnosno novinara, urednika i nakladnika, mora biti propisan. A točno o mehanizmu ćemo još raspravljati. Moj zaista stav da u Hrvatskoj prečesto imamo tužbe protiv novinara, da to nije dobro. Novinari su tu najnezaštićeniji i nešto moramo napraviti. Ako HND ili nakladnici ponude neko drugo rješenje, naravno da ćemo razgovarati i izabrat ćemo ono koje će biti najbolje i najkvalitetnije. Međutim, vođeni smo zaista tim interesom da se onemogući u najvećem broju slučajeva izravne tužbe protiv novinara. Ali uredniku ili nakladniku koji je odgovoran? Koji će kasnije odgovarati? Dakle, to je potpuno jasno. Ako prebacujemo odgovornost na nakladnika i na urednika, onda mora biti obveza novinara da tim osobama koje će sutra biti pravno odgovorni otkrizu. Ako ne želimo ići tim putem, nećemo ići tim putem. Ali onda moramo biti svjesni da riskiramo da se nastavi taj trend po našem mišljenju i po mišljenju šire javnosti prevelikog broja tužbi protiv novinara. Dakle, to će biti nešto o čemu treba ozbiljno razgovarati za stolom unutar radne skupine i uzeti u obzir i jedno i drugo. Ne, naravno da ne.
Naravno da ne, to je propisano kodeksima. To, naravno, naravno. Povjerenje mora postati povjerenje u tom istotu. Ja ne vidim tu, zaista ne vidim tu nikakav problem, ali kao što sam rekla, o tome ćemo razgovarati, to su neke osjetljive teme. Smatram da je interes šire javnosti, da je interes očuvanja profesionalizma i digniteta novinarske profesije da se onemogući ovako podizanje tužbi. I mislim da je jako dobro da se ovim zakonom prebacuje odgovornost tamo gdje ona mora postojati, dakle na urednika odnosno. Svom uredniku ili nakladniku ovisno kako ćemo se odlučiti, ko će biti... Da, ali to je... Pa to, i to je samo se sada uređuje zakonom, s čim će se onemogućiti tužba protiv novinara. Tako da ni meni nije jasno što bi tu bilo sve. Ali evo, još ćemo razgovarati. Treba vidjeti koji su argumenti da ne bismo išli tim putem. Mišljenje... I upravo to sada želimo slušati ovim nacrtom zakona. Zato je, mislim, jako važno, a to ćete morati pitati kolege iz HND-a koji su sazvali tu tiskovnu konferenciju. Nema, ako pogledate, radi se o tekstu u ovom trenutku, ne znam, kako nisu numerirani članci, ne mogu reći koliko je. Članak, on još nije ni završen, nema prekršajne odredbe, završene odredbe, dakle vidi se da je to radni materijal, ima sigurno nekih 30 stranica. Mi govorimo o 4-5 za sada, ovo što smo vidjeli u medijima, neki sporni odredbi, tako da ja sam jako zadovoljna. Ako će sukus naše rasprave se svesti na, ne znam, 10 ili 12 članaka od ukupno 100-tinjak, ja mislim da smo predložili jako dobar zakon. Samo pozivam još jednom novinarske udruge, posebno Hrvatsko novinarsko društvo i Sindikat novinara, da budu za stolom u ime svih vas. U ime svih vas, da budu konstruktivni partneri, da ne dijele lažne vijesti. Nemoguće je da netko objavi tekst po kojem govori da smo mi uputili tekst zakona u javnu raspravu. A samo je poslan u radnoj skupini, nema još niti numerirane članke. To ne služi na čast krovnoj novinarskoj udruzi. I ja ih pozivam još jednom, kao što sam ih pozivala kad je bio zakon o elektroničkim medijima, bez obzira na njihove osobne preferencije, koje mogu biti ovakve ili onakve, da kao predstavnici svih novinara nastave raditi u okviru radne skupine, iznese svoje argumente i cilj nam je naravno donijeti što bolji zakon. Ja se nadam, mi ćemo imati sljedeći sastanak radne skupine krajem 8. mjeseca. Dakle, kada sada smo dobili sve te komentare, mi ćemo ih analizirati. Tijekom ljeta ćemo raditi sada i na numeraciji članaka, završetku i tako dalje. I planiramo negdje krajem 8. mjeseca, kao i svaki put, a to je lako provjeriti onima koji prate moj rad. Svaki put kad sam upućivala neki zakon u javnu raspravu oko kojeg nismo postigli konsenzus, ja sam jasno i javno iskomunicirala oko čega je postignut konsenzus, a koja su pitanja unutar radne skupine ostala sa suprotnim stajalištima. To se zna često dogoditi, ja mislim da javnost ima pravo o tome znati. A onda će šira javnost, dakle i svi vi, i vaši nakladnici, i urednici, i svi koji se bave medijima, biti u prilici komentirati kad zakon bude u javnoj raspravi. Mm-hmm.
Pa mi smo, dakle... Pa kao što ste vidjeli, mi smo zakonom o elektroničkim medijima jasno propisali nakladnicima obvezu javne objave podataka o izvorima financiranja. S obzirom da svi tiskani mediji imaju svoju elektroničku inačicu, ovo će zapravo obuhvatiti više manje ili sve, ja bih rekla, sve nakladnike. U okviru Nacionalnog plana oporavka i otpornosti gradimo sustav javne objave tih podataka, a znate da smo u Zakonu o elektroničkim medijima uveli i obvezu kada jedinice lokalne samouprave financiraju medije, da to moraju raditi putem javnih natječaja. Dakle, mišljenja sam i u tom smjeru je išla i izmjena Zakona o elektroničkim medijima, a ide i ova izmjena Zakona o medijima, da je ključ za jačanje povjerenja u medije, javna i transparentna s jedne strane objava podataka o vlasništvu i s druge strane objava podataka o financiranju. Mislim da nas sve zajedno mora zabrinuti da u usporedbi s drugim europskim državama povjerenje u medije u Hrvatskoj je niže nego što je to prosjek Europske unije i zato je jako važno da zapravo i svojim zakonskim tekstovima pomognemo dizati to povjerenje na način da što više podataka o financiranju i o vlasništvu postane javno dostupno. Možete nam reći povjerenje u vladu s obzirom na ove ostale članice Europske unije kako? Ne znam to, ne uspoređuje se na takav način. Podatke ove imamo, sada govorimo o podacima o tome koliko građani konzumiraju i vjeruju medijima, odnosno koliko se informiraju putem društvenih medija. To je jedan trend koji je u Hrvatskoj nije dobar i mislim da svi zajedno moramo raditi na tome da se poveća povjerenje u medije, zato jer je to ključ demokracije. Mi sigurno kao vlada radimo na tome da se poveća povjerenje i u vladu svojim odgovornim politikama.